nama je gospodin Zoran iz Volumena. A, pa evo prvo, je li nam možete ukratko predstaviti Volumen kao brand? Pa, Volumen je mlad brand uh, iz Banja Luke. Uh, nastao prije nekih, rodio se prije ovaj par mjeseci. Uh, Ovo je prva prezentacija na uh, ka, ka svijetu, znači prva u Zagrebu i prva u svijetu. Uh, Brand, mislim da je ono samim imenom ovaj, nekako ovaj sam sebe definirao znači radimo proizvode koji su koji nisu minimalistički koji su ovaj, imaju svoju, svoju formu i, i, ovaj, e, i razlog zašto, zašto postoje izuzetno su udobni znači to nam je bilo ovaj, jedno od ciljeva je napraviti udobne e, sofe i, ovaj, i fotelje e, jednog smirenog dizajna, jer ovo je jedan proces koji traje i ono, htjeli smo krenuti ovaj, nekim, nekim prvim laganim koracima da bi polako uvodili ovaj, no, neke nove eh, smjerove, nove dizajne i nove forme u budućnosti sa novim dizajnerima, naravno. A, dakle, vi ste art direktor i dizajner. A, pa evo, koje su po vašem mišljenju ciljevi koje biste voljeli postići s ovim brendom? Na koje se proizvode fokusirate? Pa, dobro, prije svega, ovaj, volumen iza sebe ima proizvodnju koja je u Banja i koju čini većini nekih 250 radnika i stručnjaka i inženjera. Bave se isključivo ovaj, proizvodnjom uja namještaja. Znači, cilj nam je zasigurno ovaj, ući u ući i potvrdati taj, taj, taj ovaj taj segment eh, proizvoda i polako ovaj ulaziti u neke druge segmente koji će biti ovaj ono napraviti neki neki komplementirati i zatvoriti eh, ajmo reći dnevni boravak znači to će biti stolići, to će biti ovaj, eventualno malo easy chair naši smanjenih ovaj smanjeni gabarita eh, eventualno neki stol eh, želje bi ući u u, u ovaj, u ediciju tepiha. Uh, tako da je to jedan ovaj, ano, plan za narednih četiri-pet godina. A, ok, a možete nam još uh, reći na koje se materijale fokusirate, uh, ko, koje boje preferirate? Uh, je li vam to jako bitno u uh, uh, dizajnu? Da, hvala na pitanju. To nam je, ono, je fundamentalno. Znači, ovaj, uh, taj ekološki aspekt i, i upotreba prirodnih materijala. Znači, ovaj, mi uvijek kombiniramo puno drvo, struktura svih proizvoda je kvalitetna uvijek od punog drva, materijali su nam uvijek u prirodnom sastojka, znači to su ono ili ovaj, imaju visoki postotak ili ovaj, lana ili ovaj, koton je ovaj, pamuka ili vune ili eventualno neki, neki su od recikliranih ovaj, boca koje ovaj ono, nađemo u, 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 u svjetskim morima znači ta ekologija taj uh, taj u biti feeling, uh, jer ono želimo da da, da da naši ovaj da naši m, pa ne bih se usudio reći kupci ali ovaj uh, ljudi koji, koji svakodnevno dodiruju naš namještaj da imaju neki ovaj, lijep i prirodan osjećaj tako da uvijek kombinacija znači tih prirodnih materijala iako su E, surface i tretirani ovaj, sa, nekim, sa nekim, ovaj, bojama ili lakovima, to su uvijek na prirodnoj base. Znači, taj ekološki aspekt nam je ovaj, značajan, a možda najznačajniji aspekt ovaj, ekologije koji je meni uvijek ovaj drag, znači, nisam pobornik o, samo reciklaže ovaj, plastike, nego sam više pobornik ovaj, i smatram ekološki proizvod, onaj proizvod kojeg zavolim, kojeg čuvam, koji me prati tijekom života i postoje sve ljepši ovaj, i jednog dana ovaj, ono, želim da taj komad namještaj prenesem na, na, djecu, unuke i tako dalje. Naravno, što ga duže čuvate, ne morate ga bacati s tim Upravo to je, nešto, je, ne nešto što je dugotrajno, nešto što je iz tog razloga, ta estetika znači nije ovaj, estetika koja prati trendove, nego je neki paspartu ovaj, smirenih linija jer ovaj, trendovi dolaze i prolaze, a ovaj, mi želimo da taj komad namještaja bude ovaj, neka vrsta klasike koja će, koja će biti aktualna i, ne znam, za 50 godina. Rekli ste da ste mladi brand, ali uh, po svim sudeći imate uh, vrlo visoke, uh, visoku razinu, uh, visoku mogućnost uh, biti kompetitivni na tržištu. Pa uh, je vam tržište trenutno ovo područje uh, regije Balkana? ili idete i dalje i voljeli biste biti na svjetskom tržištu? Da. Znači, ok, pocrtavamo da smo mlad brand ovaj, što ono, mladi, ali s iskustvom, znači, ovaj, iza brenda stoji proizvodnja koja je, ovaj, koja već 25 godina svakodnevno se poboljšava. Znači, kao što sam rekao, to je, znači, 250 radnika koji su, ono, većina njih je od prvog dana, ovaj, to je skor srce brenda, srce proizvodnje, su ljudi koji su od prvog dana u proizvodnji, koji su naučili ovaj, polako s, s godinama i, i, sa greškama koje smo, koje smo, radili, ovaj, da se, da se, da se, da se poboljšavaju iz dana i dan i znači, da, jesmo mladi brend, sad 25 godina, Veliko ovaj, 25 godina iskustva, a što je tiče tržišta, pa svjesli smo da, ovaj, da svijetu zasigurno ne treba još jedan brend, ovaj, uh, namještaja, ali smatramo da smo brend s karakterom koji će polako i ovaj, prirodno nekako nadam se rasti prvo na ovim našim područjima i uh, od sljedeće godine m, želimo ovaj, sudjelovati na velikim svjetskim sajmovima uh, pored podržavanja uh, Zagreba iz vika uh, znači zasigurno Milano, Orgatek i ovaj drugi veliki svjetski sajmovi su ovaj, ono, naše prirodno okruženje ja. u nadje da ćemo znači sa e, znanjem i iskustvom uspjeti prodreti u svijet. Dakle, evo još jedno pitanje. A, radili ste sa Etorom Sotasom, a, pa čisto zanima me, mislim da i naše gledatelje, iskustvo a, rada s tak velikim dizajnerom i jel mislite da, da, se neka iskustva koja ste, koja nosite od to, od, iz tog rada, um, vide kroz neke crte u dizajnu, u volumenu? A, pa ovako, ono hvala na pitanju, da, ono, radio sam i, i vodio ono dio tog dizajn dizaj studija, ono studio bio velik, imao je ovaj, segment dizajna, segment arhitekture i segment grafike. Ja sam bio uključen u taj dizajn segment uh, i to je bilo ono sedam ludih i nezaboravnih godina. Ovaj, i, i i uvijek ću biti zahvalan ono prilici koju sam dobio da, da upoznam e, čovjeka takvog karaktera ovaj, koji me naučio manje više svem ovaj, načinu, na, načinu života ono, i, i ovaj, koliko sam biti zavolio svoj posao je, je velikim dijelom zapadjući njemu. Ovaj, e, da li se prepoznaju ja jesam u biti ono, po, po, po svom DNK ovaj, e, kulturološkom mogli bi se reći nekako pobornik te ovaj, i, i, i učenik eh, tog radikalnog talijanskog dizajna. Su mi profesori bili od Paola Daganela do, ne znam, e, Branzija i sve su to bili, ovaj, znači, ono, ljudi koji su stvorili eh, talijanski radikalni dizajn. E sad, ovaj, ja sam, jesam, ono, to sve probavio i stvorio neku svoju reinterpretaciju svega. Ono što mi je najviše ostalo ovaj, u mom načinu projektiranja, to, je, to su prije svega znači, ta, ta ljubav eh, prema proporcijama. Znači, ovaj, eh, proporcije su mi proizvoda, predmeta, bilo koje vrste jako bitne i one nekako ovaj, eh, i, i, i daju taj, taj, ovaj, taj kontekst ljepote. Znači, ono, ljepota je u u proporcijama i ovaj, tretiranje boja. Znači, u svakom ovom projektu gdje, gdje, gdje se uspije ovaj nekako, ta nit vodilja su i boje i surface i razne ove ovaj, teksture, jer on je bio čovjek koji je ono, m, a, m, jedan od ljudi koji je, i dizajnera stručnjaka koji je najviše razumio boje. M, tako da ono, to je taj malo islošnjinački ovaj, način razmišljanja i tretiranja boje koje je on ono, donio iz Indije jer je bio veliki ljubitelj te indijske kulture i načina na koji indijici ove žive boje i šta za njih znači te boje, znači no, boja je emocija. Naravno. Ovaj, ali isto e, tako ono, šta je boja bez svjetla, znači ovaj, ono, i te igre svjetla, sjene, boja, sve je to ovaj, bitno kako će se ovaj, odraziti u životu i uvijek je tu bio prisutno ono i neka vrsta ovaj eh, pa usudio bi se reći sakralnog pristupa ovaj eh, proizvodima znači proizvodi jesu ovaj, ono, na nekom pjedistalu jako važno i oni određuju i ta interakcija između proizvoda ovaj. cijele scenarije korištenja da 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 znači ono totalno neka ono, malo, malo šira slika mi je uvijek bila draga a sad forme nisu te njegove I, i drago mi je ovaj da jer čovjek svak svak reinterpretira ono što nauči na svoj način tako da ovaj da nisam totalni sljedbenik njegovog ovaj e, njegovog djela u smislu da nisam nastavio kao mnogi drugi njegovi učenici e, taj kodeks ali ovaj se prepoznaje, prepoznaje proporcije i ta škola eto znači ipak dajete svoju nekakvu e, karakteristiku u svakom proizvodu osobna Aps apsolutno da da ok eto puno vam hvala na razgovoru hvala vam a to by to.